Dobar dan svima, dobrodošli još jedan Sportcast, ja sam sportaš. Prije nego što predstavim današnju gošću, sve vas molim da zapratite naš YouTube kanal i da lajkate sve naravno naše videe. Danas ćemo govoriti o kuglanju, nego o čemu drugom. S nama je Mirna Bosak iz Zaprešića, ali tako dolaziš? Da, pozdrav. Reci Mirna, kako je u Zaprešiću živjeti ovoga? Mi iz Zagreba smo onak, Zaprešić nam je blizu, a u biti smo rijetko tamo, pa šta ima u Zaprešiću? Pa evo, meni je Zaprešić jedan prekrasan grad iz kojeg ne bi nikad otišla i uvijek kažem da se moram preseliti u Zagreb, ne bi. Ne zato jer ne volim Zagreb, nego Zaprešić ipak manji, ali ima stvarno sve što god treba. Sve se može pješice, što je super, ne moraš koristiti auto. Tako da, što se tiče razvijanja grada, stvarno se trude svake godine nešto novo napraviti, dosta pratimo i ove sve aktualne, ne znam, za advent, za bilo kakvo događanje, uvijek nešto, koncerti. Tako da. A meni je Zaprešić poznati po onim golf terenima tamo, jako su lijepi. Novi dvori, golf tereni. Tamo znaju biti vjenčanja i takve stvari. Po novom sad imaju tamo i vjenčanja i treba spomenuti Trajbar. I tamo su isto vjenčanja. Isto vjenčanja i mogu se ići gledat konji, jahat i uživati jednostavno jer je stvarno onak izolirano van Zaprešića. Nemaš uopće dojam. Da, to je dosta popularno kod mladenaca, evo ja i moj brat se isto ubrzo ženi, pa je tamo isto su gledali taj između ostalog bio je u konkurenciji. A reci mi Westgate, jel chillate u Westgateu? Ne? To je propao iz Zaprešića, ne? Znači idem stvarno ako je nešto što znam da imam tamo da mogu obaviti. Ali kad se otvorio tek su išli ljudi, masno. Da, Westgate je bila glavna atrakcija. A sad nema... je bio Ruanfest. Da, Ruanfest je bio, a sad se opet vratio na Westgate je gorio uglavnom, ali sad evo ne znam. Jesi išla na koncerte tamo? Davno prije. Nećemo te pitati na koje koncerte si išla, da li... Opća opasnost. Pa dobro, to je kulturno još. A reci mi, što se tiče nekih praktičnih stvari, kad moraš ići do Zagreba, je li ti to problem? Mislim, voziš, pretpostavljam. Vozim, nije mi problem, ali stvarno izbjegavam, ali nemam potrebe, sve mogu obaviti u Zaprešiću, jedino, znači, što možda idem Arena, ali to mi je onako obilaznicom jako blizu. Da, a što se tiče sporta, kako je stanje u Zaprešiću općenito? Je li se ulaže u sport, kako je grad odnos? Zaprešić se stvarno trudi, znači, ulagati u sport, obnovili su i dvoranu gdje se igra i rukomet, odbojka, napravili su nam kuglanu prije koju godinu, novu novcatu, zovemo, mislim, ja uvijek kažem da je to Space Shuttle, jer je stvarno... Jedan od boljih u Hrvatskoj. Po svim specifikacijama i čak su nove tehnologije ubacili, prije normalno kuglanje klasično bilo preko onih aparata, sada su ubacili televizore, LCD televizore, na touch sve se može namještavati. Znači ušli smo u 21. stoljeće. Ušli smo, da, iskoristili smo ove tehnologije, da, i moderno doba smo ubacili u kuglanje. Znači dobro, ajde, meni je drago da se to razvija, ali to tebi isto puno pomaže, jel ta dobri uvjeti, dobra dvorana za trening? Naravno. Jel ti to znači pomoglo da tih 150 odličja, ako se ja dobro vidio? Ja, osobno volim mijenjati kuglane, pošto kuglana u Zaprešiću je stvarno super. I zna dosta psihički te podignuti kao igrača, jer tu mogu pasti dodatni čunjevi, pošto je nova kuglana, uvijek se trude da je sve čisto, da dobro podmažu te čunjeve. Pa kao si bolji u toj dvorani, mislim bolji rezultat. Rezultati jesu nešto veći nego u ovim tipa kuglanama koje su starije i koje se možda malo slabije održavaju, ali ja zato volim čisto da provjerim svoje stanje. Da ne bi bilo, dođeš negdje i onda... Da. Tako da kombiniram, ali treniram u Zaprešiću, što mi je super jer se ne moram voziti u Zagreb, tako da imam... U Zagrebu uopće ima puno tih kuglačkih dvorana? Mislim, ja nisam u tome pa ne znam baš to. Zagreb ima, naravno, puno više nek Zaprešić. Dobro, da, ali ima kuglana, tako da, ali s obzirom koliko ih je bilo prije, to je sad ništa. Da, to je prije bilo popularno. Ja se sjećam, mi smo bili jedanput, trenirao sam rukomet, onda smo išli u Mađarsku na neki turnir i spavali smo u nekom komunističkom hotelu i onda je tam bila kuglana, pa mi je to bilo čudno. Kak je to valjda bilo prije popularno, pa sam to sad povezao s tim da taj hotel nije bio obnavljan vjerojatno nikad. Jednak sve bilo staro, bila kuglana, valjda je to tad bilo ko sad ne znam,
Kasino, kas. Ja uvijek volim dati po usporedu, pošto je kuglanje u Njemačkoj, na primjer, jako popularno i kad god je neko natjecanje organizirano u Njemačkoj, uvijek se veseliš ideš u Njemačku, ali zapravo uvijek je u nekom selu, jer tamo praktički svako selo ima kuglano. Da. Znači, to mi je uvijek, evo. A kod nas, dobro, ajde, evo, Zaprešić je dobio novu dvoranu, to svakako pozdravljamo. Recimo 150 odličja, kad si to stigla? Pa stigla sam... Koliko si ti već baviš ti? Bavim se od 8. godine. Tako da u tih 150 odličja, mislim da ih ima čak možda i već i 200. Tu su znači svi ovi turniri koje smo imali kao mlađi uzrasti, jer smo imali po Zagrebu znači stalno te turnire mladih. Onda znači klasično ta regionalna natjecanja, državna natjecanja i nakupilo se. A gdje držiš te pehare, medalje, šta već imaš? Pa... Imaš jednu sobu doma za to? Znači prije sam imala na zidu, kako to valjda svi sportaši imaju, zabijaju čavle i vješaju medalje, ali jednostavno je već postalo toliko medalja. Srušio bi se zid, valjda. Da, popunila sam već zid i onda smo, sa mamom sam odlučila da ćemo to sve spremiti. Lijepo smo to sve skinule, zapakirale u kutije i naravno to se čuva, to ne dam za ništa na svijetu. A koliko ti znači ta odličja? Ali se nekad odeš pogledati malo te medalje što se osvojila ili ne baš toliko? Mislim, volim si stvarno pogledati ove tipa medalje i odličja sa svjetskih prvenstva, znači tih međunarodnih, njih držim na ovak jednom posebnom regalu. A, to su one glavne. Da, i to je ili tipa priznanje što smo dobili od Olimpijskog odbora ili sva ta, ne znam, od grada. Čekaj, kuglanje kad smo kod toga nije olimpijski sport? Nije. Ali ste dobili od Olimpijskog odbora? Od Olimpijskog odbora, da. A ti žao to što nije olimpijski? Pa je, jer mislim da kad gledam sve te sportaše, da je svima želja nastupati na olimpijskim igrama. Da, ne znam zašto ne bi to bilo, mislim... Nažalost, jer kuglanje nije na svim kontinentima. A, to su kriteriji, da. Da, čak i što se tiče ovih kategorizacija sportaša, isto tako nam je to malo problem, pošto smo samo većinom u Europi i naravno nema se novaca, nema se ni mogućnost onda da se i to proširi na druge kontinente ili... Ali nadam se da možda i bude. Možda trebaš otići na neki kontinent gdje se ne igra, tamo ga malo pogurat i onda se vratiš i eto. Da, u Ameriku malo napraviti kuglanje, 9 čunjeva, ali navodno da je u Americi zapravo počelo kuglanje. Pa šta nije da u filmovima isto američkim bude neko kuglanje? Pa je, ja čak mislim da je bila priča da je bowling nastao zbog prohibicije koja je bila u Americi i onda su morali, pošto su uvijek uz kuglanje volili piti i onda kako je bio zabranjen alkohol, onda su izmislili, znači kuglanje je zabranjeno, ali kuglanje na 10 čunjeva nije. Da tu bila ta. A moguće. A što se tiče... možda nije točna informacija, ali nešto... Provjerit ćemo, pa ćemo reći drugi put. Reci mi, 2018. si osvojila 5 svjetskih medalja. I to nešto si u juniorskoj, nešto u seniorskoj. Znači ti si toliko dobra za juniore da si još uvijek po godinama spadala u juniorke, a natjecala si i sa seniorkama. Pa tako je, ta sezona, evo... To najbolja do sad sezona. To mi je sezona prekretnica, bila gdje sam, znači, iz juniorske ekipe ostala igrat za seniorsku. I možda jedna od najvažnijih meni sezona, znači što se tiče mog osobnog napretka. Tako da, bila sam znači u juniorskoj reprezentaciji i ostala sam na kraju igrati za seniore, pošto sam stvarno dosegla tu razinu. Da jednostavno, evo, kad je bio kriterij za seniorsku reprezentaciju, što sam igrala i prvu ligu i sve po rezultatima. Ali ti teže bilo, je li ti bila trema kad si ušla u tu seniorsku ekipu? Pa, malo i to? Više mi je bila neka pozitivna trema, ali čak mogu reći da je i to nestalo, pošto sam juniorski, prvo smo igrali juniorsko i to sam stvarno odradila odlično i napunila sam se samopouzdanjem. I onda kad je došao taj seniorski, u jednu ruku daćeš sve od sebe da daš maksimum i da se potrudiš napraviti što više možeš, a onda u drugu ruku si sretan da si uopće došao u seniorsku, jer si tek, evo ja sam tada imala znači 21 godinu i sad sam već seniorka i već se natječem i već sam u toj konkurenciji bila u vrhu. A koji je uopće dob do koje se može baviti kuglanjem? Jesi bila tipa, zanima me, ti si imala tad 21, bio neko tipa od 40? Da, u seniorskoj... Mislim, do kad se može baviti aktivno?
Aktivno, mislim profesionalno sad, mislim da se... Mislim, do kad možeš biti u vrhu, recimo, kad su najbolje godine, to ću reći, možeš se ti baviti sa 70. Ja mislim da su najbolje godine ovako, tipa što se tiče žena, mislim da je stvarno ono, idealno poslije 25. godine pa do 35. 6. da u tom periodu možeš postići svoj neki maksimum. Kasnije ipak ono, već godine, sportska forma i to naravno nije isto kao kad ti imaš 25 godina. Ali što se tiče kuglanja, možeš kuglat praktički dok te ne zakuca za krevet. A još što me zanima u kuglanju, obično u svim drugim sportovima muškarci imaju općenito bolje rezultate od atletike, recimo, rukomet ženski ne možeš usporediti. Ali me zanima u kuglanju, ali to je isto tako, zato što nema neke objektivne prepreke zašto bi žene bile loše, tako? Nema kontakta, nema ono... Pa, isto što se tiče, znači, muško kuglanja i ženskog, muško je možda kuglanje jače, pošto su naravno muški, dominantni, jači izbačaj, pa onda tu mogu dobiti nekakve dodatne čunjeve, na primjer, jer rijetko koja žena će igrat na način na koji igraju muški. Oni imaju hitac dosta brz, na primjer, neki znaju imat po 40 na sat, ta brzina, kak to nama piše. Šta, u metara po sekundi ili kilometra? Ali ono, mi žene smo, mi više igramo na preciznost. I na pamet. I na pogodke, a onda muški tu, naravno, moraš biti precizan i trebaš imati efikasan hitac, a nekad ta jačina neće nužno ti pomoć u nekim... Dobro, ali ipak su recimo muški bolje, ali možda je manja razlika nego nekim drugim. Imaju bolje rezultate, ali zna se dogoditi čak da, evo, se žene pariraju, u smislu da smo nekad na istoj razini. Ali to onda bude neka sezancija, kao... Pa uvijek, mislim i ovako, kad igramo ligu i to, pogotovo mi koji se družimo, znamo se uvijek međusobno zezati i to. A kak je na tim natjecanjima općenito, bude publike? Nešto sam bio pripremajući se za emisiju gledao na YouTube-u gdje je bilo, ne znam gdje je bilo, ali bilo ono navijanje baš, sad ne znam. Naravno, ovisno je gdje je natjecanje i koja je mogućnost dolaska, ali evo, u Zaprešiću je baš bio svjetski kup i finale Lige prvaka. Kuglana je bila puna, iako prostor tipa tribine mogu biti puno veće, ali i taj prostor koji je bio popunjen, praktički nije se moglo disati. Ali ti lakše igrati, recimo, ja volim igrati da je... kad je tišina, Ne, nema tišine kod mene, znači samo da se navija, da se adrenalin mi se, digne na neki način, ti si na stazi, kuglaš, rušiš te čunjeve, iza čuješ navijanje, mislim, od svog kluba, pa onda čuješ neki glas koji je sa strane. Svi čujemo, iako kao se kaže da si koncentriran i ne čuješ, ali doživiš. Samo je važno da ne doživiš previše tu vanjsku. Ali to stvara pritisak neki, ako ti budu recimo roditelji, obitelji, prijatelji, ne? Ja volim, osobno volim da dolaze, što više ljudi da je što više poznati, ljudi, da je što bolja atmosfera, da se što više navija, jer ne znam, meni to isto poanta tih i natjecanja, da je super atmosfera, druženje. Pa je, pa naravno, sve to zabava. Osim pobjede i svega toga, da je atmosfera. A recimo, sad smo prošli, znači 2018. ti je bila najbolja godina, a 2019. jesi uspjela prisjetiti od... Jesam. Mislim, 2018. mi je bila prekretnica, ali 2019. mi je isto bila, zapravo 2019. mi je bila možda mrvicu bolja što se tiče ovih klupskih natjecanja, pošto sam igrala, znači, taj svjetski kup sa Mlakom i sa svojim klubom i finalu Lige prvaka gdje smo bile osvojile 2. mjesto i na tim natjecanjima sam ostvarila jako velike rezultate, što me dovelo na 4. mjesto svjetske rang liste za seniors, znači za žene. Znači, 4. najbolja na svijetu si u kuglanju. Da, znači možemo to tako reći. Da se, znači, slaže ekipa, znači, najboljih igračica u kuglanju na svijetu, ja bi bila u toj 6. Pa to je... Znači, evo... Jesi ponosna ovak na taj uspjeh? Jesam, to mi je, mislim, cilj mi je biti prva, ali još sam mlada. A kako si formirate ljestvice? Na temelju rezultata na tim međunarodnim natjecanjima. I kakve šanse imaš za prema gore još ići? Pa imam šanse, prva, to jest žena, to jest cura koja je prva na tablici je također naša hrvatska kuglačica, Ines Maričić, ona je svjetska rekorderka i ona drži svjetski pojedinačni rekord. Pa šta to onda znači da smo mi najbolji u kuglanju? Pa da. Stvarno je li?
To od uvijek znači, ili... najbolja igračica svijeta je iz Hrvatske. I ona trenutno igra u Njemačkoj. U njemačkom klubu. A zašto igra tamo? Jer se može tamo dobije neke novce ili... Otišla je... Drugim okolnostima tamo. Da, u Njemačkoj se zapravo, evo, mislim da jedino u Njemačkoj postoji mogućnost da se zapravo može na neki način živjeti od kuglanja, ali to je sad, evo, sad kad me ljudi pitaju da li bi ja otišla igrati u Njemačku... Jel bi mogla ostaviti Zaprešić? Pa čak je sad stvar to da nema potrebe da idem igrati u Njemačku jer igram u najboljem klubu. Aha. A tu mi je jako lijepo i osjećam se baš kao da smo jedna obitelj i povezane smo, bodrimo jedna drugu, jako mi je stvarno ne mogu opisati koliko mi je dobro u tom klubu. I znači to je taj klub Mlaka? Mlaka, iz Rijeke. A kako to da si tamo prešla, evo da te pitam sad? Znači, sad sam već tamo jedno 5 godina. Otišla sam zbog napretka, jer igrala sam prije za Zaprešić, prije tog sam bila u Zagrebu u klubu, ali kad dobiš poziv od najboljeg kluba, nema što razmišljati. Normalno si željan mlad, si željan napretka, većih rezultata. A Rijeka općenito, kako ti se sviđa? Super. Mislim, tebi je super, Zaprešić i Zagreb. Ne bi živjela u Rijeci jer malo mi je, ne volim kišu, znam da tam stalno kiša, tamo je uvijek kiša, ali što se tiče ovako, u principu to mi je drugi dom, pošto sam tamo. Onda često ideš, koliko često imate ta klubska natjecanja, kako to ide? Svaki drugi tjedan sam u Rijeci. Jer, to je Hrvatska liga neka, ili? Prva liga, prva kuglačka liga, a onda, znači, domaće utakmice su mi u Rijeci, a vanjske igramo ovisno protiv koga mogu biti Zagreb. Koji su još dobri klubovi osim vas u Hrvatskoj? U Hrvatskoj Istra iz Poreča, znači kuglački klub Istra iz Poreča, onda ima kuglački klub Admiral iz Zagreba. Jedan put si rekla da je najbolja atmosfera u Poreču, je li to istina? To se negdje vidio, da se rekla da je najbolja atmosfera u Poreču. A nešto da je vatreno, ili? Sad ne znam se to odnosi na atmosferu ili ovako. Što se tiče vjerojatno utakmice, jer su nam oni uvijek je dobra utakmica protiv njih, pošto se uvijek volimo, ajmo reći, konkuriramo. Da. I tako, baš smo jučer igrale utakmicu, bile smo kod njih u gostima. Ko je dobio? Pobjedile smo. Eto, svaka čast, čestitao. A reci mi za ovu godinu, koji su tebi osobni ciljevi kluba? Osobni ciljevi kluba, evo, sa jučerašnjom pobjedom smo, znači, osigurali to jest obranu naslova za prvu ligu. Cilj nam je još, igramo, znači, za 2 tjedna, odnosno krajem 3. mjeseca finala Lige prvaka. To želimo osvojiti prvo mjesto, naravno da poboljšamo rezultat od prošle godine, i svjetska prvenstva. Još uvijek sam juniorka, tako da još uvijek sam juniorka. Znači igraš i juniorske i seniorske? Da, znači ovo mi je izlazna iz juniorske, tako da znači sad moraš onda napraviti... Da, meni bi bila želja, znači, da sad osvojim sve što mogu osvojiti iz te juniorske, da završim tu sezonu kako spada i naravno što bolje odraditi u seniorske. A osim svih tih odličja imaš i 2 svjetska rekorda? Da, to sam ostvarila na prvom svjetskom prvenstvu i to su... A koji su to, šta misliš? Znači, ekipni svjetski rekord smo srušile, znači do 18 godina, on je još dan danas aktualan, i svjetski rekord u tandemu. Ali ti to puno znači, uz te sva odličja medalje, znači, i to da niko nikad nije takav neki... Znači, zato jer kad se otvori sad, ne znam, službena stranica, kad se ide gledat rekordi, kad se spuste, naravno, kad se prođe seniorski, pojedinačni i ekipni, onda se dođe dole do juniorskih i moje ime piše. Onda, pa to je velika čast uvijek je lijepo da vidiš da si negdje zapisan i da je nešto službeno zapisano i da kogod ide gledat nekakve rezultate, rekorde, da će vidjeti. Evo, sad smo nabrojali sve te tvoje uspjehe, mislim ne sve, nego jedan dio, ali zaboravila sam samo prosti reći za 2019. Pošto sam rekla da su mi važna bila ova klubska, ali s reprezentacijom ono što je meni bilo jako važno je da sam osvojila pojedinačni svjetski kup juniorski, što niko nije prije mene osvojio. Ako je, bilo je davno, znači ja sam prva koja, ajmo reći, uzela to zlato za Hrvatsku u, znači, juniorskoj kategoriji, i svjetsko prvenstvo seniorsko, što smo osvojile zlatno. Dobro, u čem je onda tajna tvojeg uspjeha? Mislim, je to neki talent ili puno vježbaš? Naravno, mislim da svi trebaju imati možda, da svaki sportaš ima neki talent prema nekom sportu, ali mislim da bez treniranja, bez nekakvih odricanja,
i da jednostavno ne možeš doći do uspjeha. Znači treba se spojiti jednostavno sve, i volja i motivacija i naporni treninzi i nekad i, kako se kaže, krv, znoj i suze i neki loši periodi, ali evo ja uvijek kažem, kad treniraš i kad se daš maksimalno i kad si zacrtaš neki cilj, znaš gdje ideš, i za sve te treninge mora doći nagrada na kraju. Pa naravno, a osim svih ovih uspjeha, sigurno si imala i neki možda neuspjeh, neko razočaranje. Kako se jel bilo tako negdje da si došla kao favorit pa izgubila, Pa evo ove godine mi se to dogodilo na državnom prvenstvu, juniorskom. Šta, došla si kao prvi favorit? Da, došla sam kao prvi favorit, na kraju sam završila 7. ili 8. A šta se, 8. loš dan? Pa zapravo igraju se 2 nastupa uvijek, pa se zbraju rezultati. Prvi nastup je bio čist u redu, stvarno solidan rezultat, u konkurenciji naravno za prvo mjesto, ali drugi dan, jednostavno dogodi se. Ne znam, ne mogu nekad ni sama odrediti da li je bio problem, možda koncentracija, da li sam imala jednostavno loš dan, pa kako god da napraviš ti neće pomoć, ali dogodi se. I koliko ti je trebalo da se oporavi? Mislim, jesi bila onaka, ajmo reći, tužna? Pa, bilo mi je žao jer je to još uvijek, ajmo reći, i moja juniorska kategorija, ali to sam osvojila prošle godine. Da, pa si to već riješila. Lakše, to sam već osvojila. Pa spustila drugima, da se malo vesele. Pa mi je bilo lakše, ali normalno nije ti drago, jer pogotovo jer si i sebi to stavio za cilj da bih htio osvojiti, ali... Ali ti to onda još motivacija možda da još više radiš da se to ne dogodi? Da, naravno. Znači uvijek kad mi se dogodi nekakav, ajmo reći, slabiji nastup ili što uvijek se mora dogoditi, uvijek kažem, svi sportaši moraju imati period kad si u vrhunskoj formi, kad bude malo slabija forma, samo je bitno da se zna tajming odrediti. A u kakvoj si sad formi, dobro? Sad sam u dobroj. Sad sam u solidnoj formi, mislim da što se tiče lige, da stvarno sad je to sve ok, jedino znači kad krenemo sad s pripremama u 4. mjesecu, onda naravno tu očekujem i tu trebam dići još formu gore. Zato je bolje da je sad ovako jedna solidna forma. Da se može ići prema gore. Da, kad treba da forma bude na vrhu. A rekli smo da nećemo puno pričati o pravilima kuglanja, daj nam reci ukratko kako, za neko ko ne zna šta je kuglanje točno, kako bi mu u 5 rečenica objasnila ovoga? 5 rečenica, znači kuglanje je sport u kojem imamo kuglu i imamo 9 šunjeva. Kugla je teška 3 kg i 200 grama. Da. Najteža, jer imamo 3 veličine. Znači, ali to je seniorska, imamo ove manje kugle s kojima igraju ovi skroz mali kikači i imamo srednje koje se koriste do 14. godine. Uglavnom, znači, kugla, čunjevi, standardna igra bi bila na 120 hitaca, 4 staze. Na svakoj stazi se igra 30 hitaca. To sad govorim primjer seniorske kategorije, pošto ovi manji imaju puno tog drugačije. 30 hitaca na svakoj stazi, prvih 15 hitaca se igra na punu postavu, a drugih 15 hitaca mi zovemo to čišćenje. Znači, baci se kugla, ono što ostane, to se mora počistiti. Da, a samo u principu dok se to ne počisti, ne možeš ići ponovno na punu postavu. Ako rušiš 9, odmah ideš na punu postavu. Tako da je cilj u čišćenje, znači biti precizan i u što manje hitaca pogoditi poziciju koja ostane ili sruši 9. Znači, to je bilo ukratko. Da, to je bilo ukratko. A ovo što smo imaš 12 minuta na svakoj stazi. Ne možeš sad ti se tu čekat pola sata da... malo odmarat pa... Ali težak sport kuglanje fizički? Šta najviše? Leđa možda, najgore za leđa? Ja bih rekla da je kuglanje, znači, jako... Na prvu ne izgleda, to hoću reći. Da, kuglanje izgleda dođeš, bacaš kugle, ali kad ti kuglu baciš tipa 200 puta u jednom treningu, znači 200 puta napraviš iskorak na lijevu nogu, 200 puta napraviš taj pokret, bude iscrpljujuće. Još u tom periodu tipa ako si na treningu, pa onda trebaš uključiti i glavu i biti maksimalno koncentriran, popravljati greške i iscrpite. Znači ja nekad ne mogu vjerovati da me toliko može iscrpiti. Ali stvarno mislim, ovako ne izgleda sa strane, to ću reći. Dosta pate tipa koljena, znaju biti problem i leđa, ali ja uvijek kažem, znači kuglanje fizički, ali koliko te psihički... Još je gore u glavu. Psihički, znači to je moraš biti čvrst u glavi, jer tebi nekad, ne znam,
sad primjer svjetskog prvenstva, zadnji hitac ti ovisi o prvom mjestu. I koliko je to onda stres? Koliko je to, koliko mora... Sve ti je u to jednom bacanju ovoga. Jer sad, evo, primjer, imaš zadnji hitac, trebaš pogoditi 6 čunjeva, ti treba dole past. I ti ideš bacit hitac i ideš na punu postavu. A koliko ti prosječno, recimo, pogodiš čunjeva, ono... Ima 9 čunjeva, tako? Da, sad 9 čunjeva, baciš... naravno, nemoguće je pogoditi svaki hitac 9. A se često dogodi da pogodiš 9 ili manje? Pa, naravno, ovisi kakav ti je dan, ali i kako je pripremljena kuglana, ali ne znam, evo, 15 hitaca upune mogućnosti, ne znam, 3 puta. Od 15 3 puta? 3 puta pogoditi sve, ali u prosjeku uvijek neki idealan prosjek za nas malo, ajmo reći, jače kuglače, da je 7 čunjeva. 7 je dobar prosjek, prosjek 7. Kad imaš prosjek 7, onda znaš da će biti ok. A ti ciljaš malo, šta si rekao, malo... Pored prvog čunja. Malo pokret sredine, recimo. Da. Tako bi se to rekao, u grubo. Ili desno ili lijevo, naravno dešnjaci većinom igraju desno, ljevaci lijevo, ali to nije ništa propisano. A kako se ti recimo koncentriraš, kad imaš recimo, jesi bila kad u situaciji da ti o jednom hicu ovisi nešto? Da. Vjerojatno jesi. I kako se ti onda, mislim, zoveš se Mirna, pa onda, jesi stvarno Mirna ili nisi? Mislim, ona jesi nervozna, kako je rekao, primjer bi stavila svjetsko prvenstvo gdje sam igrala tu disciplinu sprint i baš sam igraju se 2 seta u toj disciplini. Prvi set sam dobila, drugi set trebam dobiti da imam 2-0 i da sam automatski pobjednik. Jer ako nije, onda trebam igrati dodatne neke hice u pune, pa ko je bolji. I baš sam imala predzadnji hitac, jedan čun mi je stajao i trebala sam ga pogoditi. A da ga pogodim, idem ponovno na punu postavu i tu mogu srušiti dovoljno čunjeva da budem svjetski prvak. Tako da, evo, to mi je bila situacija i koncentracija na maksimalno. Pa čekaj, si uspjela, jesi? Jesam. Pa dobro, onda si se uspjela nekako skoncentrirati. Ne, evo baš, to je iz ovog sa svjetskih prvenstva u Rumunjskoj gdje sam osvojila 5 svjetskih medalja. To je bila situacija gdje sam se našla u toj jednoj, dođeš u to nekako stanje koncentracije koje, evo, ja ne mogu to opisati. Jednostavno se vodiš nekom osjećaju i toliko nekakav automatizam i pratiš taj osjećaj i uopće i uživaš. Evo, ja se samo tog sjećam. Znam da sam igrala na osjećaj i da sam uživala u svakom hitu. I da mi je bilo, evo, i došla sam do finala, do svjetskog zlata sa sve pobjedama 2-0. Znači, nisam protiv niti jedne igračice igrala. Znači, dominirala si, ja im reći. Da, i to je bilo, ali nije da je bilo, ne znam, lagano, jer su sve protivnice bile konkurentne i zapravo to je bilo, ne znam, ona sruši 9, ja srušim 9, ona sruši 7, ja srušim 8. To je bilo u čun cijelo vrijeme. Napeto je bilo. Da. A što, rekla si da ti cilj doći do prvog mjesta na rang listi. Šta misliš, u kojem segmentu bi se još mogla popraviti, možda u tom psihološkom, fizičkom ili više jednostavno vježbati još? Mislim da što se tiče tipa fizičkog, pošto ja stvarno pazim na prehranu, redovito treniram uz kuglanje u teretani, mislim da je glava najbitnija stvar. Ili iskustvo možda još malo da... Još iskustva, naravno, uvijek dobro dođe iskustva, ali mislim da je glavna stvar koncentracija, fokus i rad na tome. A rekla si da treniraš ali imaš neki mentalni trening? Samo sa sobom. I kak ti ide? Dobro, za sad dobro. A rekla si da treniraš i u teretani, znači svaki dan treniraš kuglanje? Svaki dan, kuglanje 2 do 3 puta tjedno, sve ovisi koliko... A nije svaki dan? Nije svaki dan, pošto trebamo imati naravno dane odmora od kuglanja, ali nama su vikendima i subote i nedelje natjecanja. Tako da u principu ja kuglam 5 puta tjedno, a uz to još idem u teretanu. Znači svaki dan imam trening. Imaš šta raditi svaki dan? Svaki dan imam, da. Tako da nekad kombiniram i teretanu i kuglanu, nekad sam samo u teretani, nekad samo na kuglani, ali svaki dan je trening. Kad se stigneš odmoriti? Kad stignem po noći dok spavam. A kako je stanje kuglanja kod nas? Rekla si da smo u ženskoj konkurenciji, si rekla da smo najbolji, jel? Da. Ili to govoriš ukupno i za muške? Ne, znači što se tiče ženskog kuglanja, mi smo najjače na svijetu i uvijek smo konkurentni, pogotovo znači, u ženskoj konkurenciji. Muški su sve bolji,
Tako da... Trude se. Stvarno se trude. Kod nas žene tipa uvijek, sad evo u zadnjih par godina nije se previše mijenjala ekipa, uvijek su iste igračice, pa uvijek dođu, ne znam, neke novije, mlađe, kao što sam ja došla. A kod muških je dosta te rotacije. I sada, evo, kada smo mi osvojile prvo mjesto, dečki su bili 4. i to je bio jedan od najvećih njihovih uspjeha u zadnjih, ne znam, koliko godina. To je veliki. I baš je bio peh, to smo se malo izezali, uvijek su se dijelila kao 2-3 mjesta. Prvo, drugo, i ove godine je bilo prvi put da su odlučili da se igra za 3. mjesto. I sad dečki nisu dobili, evo, medalju, a mislim baš je... Ja sam jedan tu, ja ste ih malo utješili. Ali meni baš bilo žao, jer se toliko, stvarno su bili, ekipa, nije da je neko rekao da će biti 4, odnosno, odmah bi potpisali to. Odmah bi potpisali, jer stvarno, muško kuglanje je jako i konkurencija pogotovo. A ko je najbolji, koja država? Njemačka, Srbija i Mađarska je dosta jaka. Slovenija zna biti dobra, sad smo se mi malo ugurali, tako da se ja nadam, evo, sljedećih nekoliko godina da će čak i u muškoj konkurenciji barem, 3. Barem ta 3. Mi želimo našim muškima kuglačima da budu barem 3. A što se tiče kuglanja, odnosno na tim nekim turnirima, natjecanjima izvan Hrvatske, ali često putuješ negdje izvan Hrvatske? Znači izvan Hrvatske putujem samo kada su tam međunarodna natjecanja i turniri. Evo, ove godine sam prvi put odlučila sudjelovati na turnirima, to su znači slobodne prijave igrača, znači nije ništa, nikakvo natjecanje baš propisano, mislim je službeno, ali nije na temelju da klub prijavljuje, nego individualno. Da. A kako to da se prijavila, mislim? Radi malo takve iskustva. Da vidiš i kako ti bude tak vani na tom, recimo? Ove godine sam bila u Sloveniji, pošto je to najbliže, na 2 natjecanja, to jest na ta 2 turnira, super, atmosfera, uvijek je super druženje. Jel poznaš te strane kuglače, recimo? Da. Evo, bude zezaka, zezate, družite? Ima toga, ali to je većinom, ne znam, to uvijek volimo napraviti kad završi svjetsko, onda zadnji dan kad se već napravi zatvaranje svjetskog prvenstva, onda se svi družimo. Ali bude nekih smiješnih situacija na tim natjecanjima? Rekla si da nešto si prije emisije pričala, nešto bude smiješno. Anegdotice. Pa evo, da ispričam ponovno anegdoticu, baš kad sam igrala to finale u sprintu, prije početka samog finala, igrali su znači i mi cure i dečki finale i ja sam uzela kuglu i ne znam šta se dogodilo, uglavnom meni je kugla ispala iz ruke i otkotrljala se skroz na drugu stazu gdje su igrali dečki. Sva sreća nisu igrali pa nije nikom smetalo. I uglavnom, evo, dečko je podigao kuglu, dao je meni nazad i onda je cijela tribina počela pljeskati, bilo je pozitiva skroz u zraku, mislim, simpatična situacija koju nisam doživjela. Malo mi je bilo malo sam se prepala pošto mi je pala kugla, pa da nije prijestu, da ne dobijem žuti karton ili nešto, ali evo, nije ničeg bilo, samo veliki aplauz publike i kakav je bio džentlmen i on mi je dodao kuglu. Eto, baš danas za dan žena smo to ispričali, tako da je prigodno. A što se tiče, općenito, kad neko kaže kuglanje, jel u Hrvatskoj ima, jel masovno, hoće reći da se puno ljudi bavi ili je to neki mali krug koji je jako dobar? Jel ima rekreativaca, ili ima djece, ili ima i djece, ima i rekreativaca, ima i profesionalaca, tako da mali smo sport i još uvijek smo mala obitelj koja se nadam da će se sve više i više širiti, da će se više biti popularno među mladima. Jedina usporedba koju bi ja dala prije dok sam tek počela s 8 godina, puno više djece je bilo. Da? Puno više, ne znam, po natjecanjima nas je bilo znalo biti, ne znam, 40-ak djece, sad je puno manje, tako da meni bi bilo mene bi najviše ispunilo, znači da se djeca počnu, znači isto da se upoznaju s kuglanjem, jer kuglanje možda ovako, ne znam kako drugi to shvate, ali
nije nogomet, nije rukomet, nije nekakav Da. ali je stvarno kada upoznaš kuglanje, kada dođeš na neko natjecanje ili utakmicu, stvarno bude zanimljivo. I stvarno kada je neka konkurentna utakmica može biti jako, jako napeto. Mislim, mene to čudi, ja znam da je, to smo isto pričali, da je bilo neki boom, kuglanje, barem u Zagrebu, svi su išli na te neke rođendane, te kuglanje, mislim, to je onak bilo na nekoj razini. Da, to je isto, mislim, super ideja da se naravno organiziraju rođendani uz kuglanje. Da, tako je nešto bilo, to se sjećam. Da, eto čak evo i u Zaprešiću postoji ta mogućnost, tako da se organiziraju tamo rođendani. Pa se nadam da će neka djeca koji budu na takvom rođendanu, možda i bude, ako možda dečki ako osvoje nešto, možda populariziraju malo. A recimo, koja je tebi najveća podrška u svojim usponima, padovima sportskim? Naravno, roditelji i obitelj, prijatelji. Jel ti roditelji kažu nastavi s tim ili ajde odi nešto roditelji su, ja bih kažem, moji roditelji su bili moji glavni sponzori, glavni motivatori, vozači, znači apsolutno sve, tako da bez njih ne bi bila tu gdje jesam, jer oni su zapravo i dosta toga i mislim... Kako si uopće došla do kuglanja? Kako si se počela baviti? Isto znači obitelj. Da, obiteljski. Zapravo brat je počeo prije mene to trenirati, on je 8 godina stariji, a on, mislim, baš nije neki, nije za sport. Nije baš... Išao je sve živo probat, ali jednostavno sport nije bio za njega. A ja sam uvijek išla s njim na treninge i tu sam ja na kraju ostala. I kad si shvatila da je to za tebe nešto? Jesi to odmah skužila da si dobro u tome? Dok si tak mali još mislim, ne shvaćaš, ali ne znam, kad sam osvojila već prve medalje, pa kad sam vidjela da već konstantno na svim turnirima uvijek osvojim neku medalju, vidiš da si, da vrijediš. Onda šteta je odustat, mislim. I onda, naravno, bilo je perioda kad sam rekla da više nikad kuglu neću primiti u ruku, koliko sam znala biti, ali to dok sam bila manja. Ali evo, sad uvijek se, tak sjetim tih trenutaka i nije mi žao. Mislim, nije mi žao, mislim da svi imamo te nekakve faze kad ti kad u istom trenutku voliš taj sport, a u drugom trenu ga mrziš najviše na svijetu. Ali mislim to sve neki period koji možeš ne može ti cijelo vrijeme sve biti super jer da dođeš do rezultata. Da, uz roditelje, naravno, i dečko koji uvijek... Pozdravljamo dečka, potporu veliku. Koji uvijek Jel najglasniji dečko bar na tribini onda, ili? Je, mora biti. I kad nije jer ga, da. Ti mu napišeš točno, moraš mi tad reći, to je to. Ima naredbu, i trener. Trener, naravno, znači, zahvalna sam svim trenerima, jer sam prošla, naravno, kroz više klubova, ali mislim da dok nisam došla u Rijeku i dok nisam počela raditi sa sadašnjim trenerom, mislim da me ne bi bilo na toj. Znači, mislim da ti on dao još neku vrijednost više? Mislim da moj današnji trener mi je dao jednu od... Mislim da je on imao najveće zasluge u ovom što sam danas, jer naravno uz što je vrhunski trener na kuglani i psihološki te može dići. Pa to je isto jednako bitno u biti. Da, motivirat i pomoć ti čak i u nekim trenucima kad ti nisi zadovoljan sobom. Imala sam situaciju kad sam ja bila u krizi, ja ne znam, nemam pojma kaj radim, kako to treniram, loše treniram. On je samo znao reći, Mirna, sve je pod kontrolom. A da, zato što valjda već ima iskustva i onda kad sam ja čula te riječi sve pod kontrolom, on se rekao, pa valjda on najbolje zna. Da. Stvarno svaki put kad je rekao vidjet ćeš da će sve biti ok, svaki put je bilo tako. A što se tiče tvojih svih uspjeha, osim tog što imaš vlastito zadovoljstvo, ali imaš to materijalno od toga? Stipendije. Znači kad osvojiš neki turnir, recimo vani, što si išla sada neki? To ovisno o turniru koje su... Negdje ima nagrada kao? Negdje ima, ovisno. Negdje su manje nagrade, negdje su veće nagrade. Ali generalno se ne može živjeti u Hrvatskoj od kuglanja? U Hrvatskoj ne. Nažalost, naravno, kao i svi sportu imamo nekakve stipendice, eventualno nekakve novčane nagrade, ali to nije ništa od čeg se može živjeti. Da. Tako da većina... Ali ti taj, recimo, turnir što si sad rekla, neko financira taj put i to savez, klub ili sam? Ne, to je, na turnire sportaši, mislim, iz kuglanja idemo individualno, tako da, ali uvijek se dogovorimo, ne znam, nas više pa podijelimo troškove. Ti turniri su, ja kažem, baš druženja, malo radi nekakvog svog zadovoljstva. A jeste, recimo, vi su igračice reprezentacije, jeste si konkurencija, mislim,
konkurencija ste si po samoj logici stvari, ali ovako, među sobom ste si dobri, niste... Ne, odlična smo ekipa, normalno kad je pojedinačno uvijek gledaš pojedinačno je druga stvar, ali pošto smo, evo, baš primjer sa tog zadnjeg ekipnog seniorskog prvenstva, mi smo iz različitih klubova. Mislim, ima nas iz mog kluba 4, ali ostale cure su iz različitih klubova. I hoću reći, bez obzira što se mi možda ovako ne družimo, možda smo konkuriramo i nismo si, ne znam, nekad najbolje, mislim, nismo si najbolje frendice, ali ono što je meni bilo fenomenalno i što je poanta svega, da kad smo tamo, kada smo s reprezentacijom, mi smo ko jedno. Onda ste si najbolje frendice. Onda smo, znači, jednostavno baš to što treba biti, jedno za drugu tu, podrška, navijanje, ko da smo sve uvijek u istom klubu. Ali mislim, bez toga je teško da ne bi ni bilo toga, vjerojatno. Zato, evo, mi smo takve, mislim, sad ne znam da li je to razlika žene, muškarci, kako je to, ali evo, stvarno, to je ono što je meni jako lijepo bilo, dođemo tamo, mi smo stvarno ko jedno. Mi smo sve jedna za drugu, navijamo, podrška maksimalno koliko možemo biti, bez obzira kakva je situacija van reprezentacije. Ali bude nekad svađa, recimo, ako igrate ekipno, onda neko podbaci, neko bude loš dan? Ne, nikad se to ne dogodi jer smo mi... Da ti po noći stave kaladont na glavu ili tako nešto. Kao što su meni na pripremama jedanput. Ne, jedino što znamo organizirati iznenađenje, torte iznenađenje za rođendane i tako nekakve lijepe egzibicije, ništa. Znači samo lijepe stvari, dobro. Da, lijepe stvari. To je žene, možda baš ti da, nemamo nikakve mislim, naravno, volimo se mi zezati, ali da. A osim sporta nisi zapostavila ni svoje obrazovanje. Nisam. Evo, danas smo te uhvatili nakon 4 ispita koliko si imala. 4 ispita, da. O čemu se radi, šta studiraš, koji su ti planovi? Studiram informacijske tehnologije na Veleučilištu Baltazar, odnosno položila sam sad sve ispite, ostao mi je samo završni koji treba napisati i uz to, evo, idem na sportskom učilištu za trenera kuglanja. Tako da danas sam imala ta 4 ispita. Znači, to znači da bi se htjela baviti, ali naravno da jesi. Mislim, reci samo profesoru da pogleda tu video poslije i to je to. A reci mi, onda želiš biti trenerica? Naravno. Mislim, želja mi je raditi sa mladima. I imamo čak, Savez je počeo pokretati, odnosno dobili smo nekakve europska sredstva za Erasmus projekte, što se tiče kuglačkih kampova i pošto stvarno želim da se to kuglanje više prenese i više popularizira na te mlade uzraste. Znači ti bi htjela biti neki ambasador kuglanja kao... Da, ako bi se moglo. I uglavnom voljela bi, znači, prenositi osim, znači, svoje nekako znanje i iskustva, nego i tu prenositi ljubav prema kuglanju i raditi sa djecom i to bi mi baš veselilo. A što se tiče srednjoškolskog obrazovanja, išla si u sportsku gimnaziju. Da. Kako to da si iz Zaprešića? Putovala si svaki dan, jel? Da, ili si bila tu negdje? Svaki dan sam putovala. Pa to naporno bilo? Pa... Mislim, Nije i nije, ali pošto sam bila stvarno sve organizirano, crno na bijelo, šta ima... A baš si htjela u sportsku? Da, baš sam htjela u sportsku gimnaziju. Jel ti se opravdalo tvoje očekivanja? I to mi je bilo stvarno jako lijep period i super iskustvo i pozdravljam svoju sportsku gimnaziju ovim putem. Jel su izlazili u susret profesori? Da. Nije bilo preteško, to hoću reći. Mislim, trebalo se učiti. Samo što smo mi u sportskoj gimnaziji imali, znači, odgovaranja po terminima, nije bilo da ćete neko dići sad iz čistog mira i ići ispitivati kako je to znalo biti. Da, pa to je dobro. Tako da smo stvarno imali, što se tiče tog, toleranciju i naravno zbog izostanaka nisu radili nikakve probleme i uvijek su se veselili. A društvo bilo dobro. Društvo super, tako da... Sve super. Dobro, znači šta bih htjela, rekla si da bi se htjela baviti, znači da bi htjela biti trenerica kad završiš karijeru, do kad se misliš aktivno baš profi baviti? Pa, evo... Jel imaš neku kao godinu ili imaš neki cilj kad dostigneš ili... Pa iskreno nisam razmišljala sad do koje godine bi se bavila, naravno... Znači dobro sam pitanje onda smislila, ako ne znaš odgovor istog trena. Malo sam sad se tek... Koje kuglanje je specifično što se možeš jako dugo baviti njim, ali mislim da
profesionalno, dok god osjećam da ja mogu i dok mogu biti na toj visokoj razini i biti konkurentna u samom svjetskom vrhu, da ću biti, jer to je ono mislim što me vodi i što me motivira i što mi daje želju da sam... Jel bi mogla, recimo, zanima me, jel bi mogla sad, recimo, 2 godine napraviti, recimo, pauzu i onda se vratiti? Hoću reći, jel se može to na taj način nadoknaditi? Jel bi bilo primjera toga? Pa primjeri su... Mislim, nogomet sumnjam da se može, ili recimo, sad 3 godine ti se recimo ne da, recimo, imaš neke druge preokupacije u životu. Pa ja bi rekla primjer više u ženskom kuglanju kad se dogodio period da ostanu trudne cure, recimo, i ima primjera gdje su doslovno ili su sa trbuhom znale kuglat, to se nama dogodilo prije, 4 godine ili prije koliko na svjetskom prvenstvu gdje je cura igrala 4. mjesec trudnoće. Naravno sve bilo opravdano da može zeleno svjetlo. Sigurno ginekolog bio oduševljen. Jer nije toliko ipak tu puno tih pokreta, ono je dosta jednostavno, ali i nakon poroda, nakon svega, cura je dalje u vrhu i u reprezentaciji još uvijek, ne samo jedna, nego imamo više takvih primjera, pogotovo u našem kuglanju u Hrvatskoj, gdje su žene rodile i dalje su u reprezentaciji i dalje su konkurentne u vrhu. Tako da, sad ima baš i primjere u Njemačkoj, gdje, ja mislim, zeznam se da, doslovno iz rodilišta došla na kuglanu. I dalje radi vrhunske rezultate i sad nam je to malo problem, pošto s njima ćemo igrati Ligu prvaka, pa... Ono što je nešto drugo smisliti. Mislim, problem, nego sad imaju opet nju, pošto nije na kuglani jedno vrijeme, a sad se vratila i to je u super formi. Tako da, mislim, ali da prestanem trenirati na 2 godine, ne znam. Ne znam kaj se mora dogoditi, znači baš mora biti... Ovako me zanima da li se može teoretski vratiti na neku razinu. Da, u kuglanju je to moguće, pošto, ne znam, mislim, kaže se da ne možeš zaboraviti, opet sad, ne znam. Ali jel si uzmeš ti nekad tijekom godine pauzu, recimo na ljeto mjesec dana, da ne kumaš? Na ljeto mjesec dana, to je jedino što imam od pauze. To je jedinih mjesec dana koje iskoristim. Jel ti onda fali tih mjesec dana ili taman ti to dođe? Ne, taman mi je da se odmorim, pošto je završni dio, znači 5 mjeseci svjetsko i onda još imamo završnicu Kupa Hrvatske i nakon tog su mi baterije prazne. Nemam, znači ne fizički, nego psihički. I gdje onda puniš baterije? U Zaprešiću ili negdje na moru? U Zaprešiću, na moru, pa malo onda volim kad je ljepše vrijeme ići na Sljeme i tako. Mislim, ja uvijek imam aktivan odmor, ja nikad ne odmaram. A nije ležanje, spavanje znači, do 3... ja kad kažem odmor, ja mislim na aktivni odmor ili samo teretana. A koji je sport, jel voliš neki drugi sport igrati, recimo još? Pa... Tako aktivno. Mislim, kad kažeš da voliš aktivan odmor... Nažalost, što se tiče drugih sportova nije da ne volim, nego jednostavno nemam, stvarno, uz fitness i uz kuglanje stvarno nemam vremena, i stvarno se, sad ni ne sjećam kad sam zadnji put nešto osim kuglanja vratila. Da, ali ne znam, odbojka mi je uvijek bila zanimljiva, to sam kola u srednjoj školi igrat, na primjer. Odbojka, znači, dobro, znači na pjesmu možeš igrati odbojku ili tako. Da, to mi je bilo, ali stvarno baš sam se preknuta da nemam pojma kad sam zadnji. Koji drugi sport sam još iskoristila, da. Budeš valjda nešto našla. Pa imam vremena. Ako nađem vremena... Drži se ti kuglanja, to ti najbolje ide, pa kad prestaneš jednog dana nešto ćeš. Hvala ti puno na odgovorima na moja, vrlo dobrim odgovorima na moja pitanja. Sad ćemo preći samo na pitanja naših pratitelja i pozivam naravno sve vas da postavljate pitanja na našoj Instagram stranici budućim gostima. Kako ti je bilo u Špogiju, neko pita, evo. Već smo to prošli, ali budući da će to biti razdvojeni videi, pa... Odlično, u Špogiju mi je bilo stvarno super, ne mogu, ja stvarno nemam nijedno loše iskustvo od profesora, od ekipe, stvarno. Ko ti je bio razrednik? Vlatka Medić. No, ne znam, ja te internet flore Špogije. Vlatki. Jel se više voliš natjecati pojedinačno ili ekipno? Pa, dobro pitanje. Pojedinačno zbog nekakvog svog osobnog cilja, ali ekipna su mi isto jako draga. Zbog tog povezivanja s ekipom i super mi je jer smo, ne znam, svako i pojedinačno ekipno natjecanje na svoj način ima nekakve svoje, reći, pluseve, tako da ne mogu odabrati, ali opet mislim da će možda prevagnuti ovaj pojedinačni dio, jer
ipak svaki sportaš Pa naravno, voli pojedinačno napraviti svoj maksimum, ali puno mi znači ekipa. Evo, neko kaže sve čestitke i pozdrav iz Rijeke. Jel ti znači tako? Da. Ne sad ovo, nego općenito kad ti neko čestita negdje. Da, jako puno mi znači i evo, baš po Zaprešiću, pošto me ove naše zaprešićke novine znaju pratiti i televizija Zapad i onda Ja te prepoznaju ljudi po ulici? Da, nekad me prepoznaju, ti si ona kuglačica, onda stvarno mi je drago, pošto kuglanje nije ni popularno, općenito, onda kad neko kaže, znam, čula sam negdje, pročitala o tebi, puno znači. Netko pita, gdje se ima za kuglati u Zagrebu rekreativno s ekipom? Gdje bi preporučila? Rekreativno znači postoje kuglana Grmoščica u Kustošiji, kuglana Zagreb kod Cibone, tamo je Nikola Dragaš, to je njegova kuglana, trostruki svjetski prvak. Da, to sam znao. To postoji, znači, kuglana Pongračevo. To je na Trešnjevci, dole kod, to vam je kod Zagorske pa dole. Voltin, kod ulica, Selska Zagorska pa dole. Da. Uglavnom, evo. Znači imate ljudi moji gdje hoćete samo kuglati. Da. I čak je, i puno je jeftiniji od bowlinga. Sad kuglanja. Koliko košta sad kuglanja? Ovisno sad, evo, tipa u Zaprešiću je 50 kuna. To je kao puno ili malo? Mislim, to je jako, znam da je bowling puno skuplji, ali ovdje je 50 kuna. Tako da možete evo i u Zaprešić malo ne izdati. Koliko je vama bio bowling u Sloveniji? Po traci sad trenutno je 17,5 €. To je preko 100 kuna. Da. To je dosta skupo. 123. Koji ti je najdrži sport osim kuglanja? Evo za gledat recimo. Ali pratiš neke sportove kad na televiziji? Pa pratim, naravno kad su neka veća natjecanja, pratila sam i nogomet i rukomet, ali nekak sam valjda uvijek si vjeran tom sportu koji igraš, ali volim pogledat naravno kad je nešto aktualno. Onda si uvijek i podrška naravno drugim sportovima, ali većinom je to Facebook, Instagram, praćenje rezultata i vijesti, tako da. Koji ti je najteži predmet na Baltazaru? Pozdrav od kolege. Kolega, pozdrav. Najteži predmet na Baltazaru? Čekaj da se sad sjetimo, sad već je prošlo davno tih ispita. Najteži predmet, ovo mi je sad malo problem. A bubni nešto, neka ekonomija, nešto. Sigurno se sjetim koji su mi predmeti bili, pošto sam na Baltazaru najteži predmet su mi bili algoritmi i strukture podataka. Zvuči, čim čujem algoritmi. To je jedan od onih predmeta kad kažeš daj mi 2. I to je to. Je bila 2 ili više? Bio je prolaz i to je to. I zadnje pitanje, kako izgleda kuglački trening? Koliko traje? Kuglački trening, znači, naravno, ovisi kako se osjećaš, ali u principu, naravno, zagrijavanje, prvo razgibavanje prije što uopće ideš na stazu, onda obično neki uvodni dio gdje bacaš nekih 30 hitaca zagrijavanja, ali u prosjeku između 180 i 200 nešto hitaca se baci na treningu. Naravno, imaju onih luđih koji bacaju po 400 hitaca. To su luđi, zato jesu luđi. Da, tako da, ja kažem, nekad nije dobro previše. Ili, na primjer, ako se osjetiš taj dan da jednostavno ne možeš, kad god napraviš ne možeš pogoditi, onda jednostavno bolje pusti, odmori i odi doma, jer ćeš napraviti više štete. Ali u prosjeku, 200 hitaca. Imam još zapravo zadnje pitanje od nas. Jel gledaš naše podcaste i kog bih htjela da bude gost? Morat ću vas malo razočarati, stvarno nisam stigla pogledat. Ali svoj ćeš valjda pogledati? Ne, svoj ću pogledati, pogledat ću i druge, samo nisam stigla pratiti. Stalno objavljujete, stalno vidim objave, pratim vas. To je onda domaća zadaća. Da, i sad rekla sam si, sve daj mirno moraš pogledat, i vidjela sam i braću Sinković, vidjela sam Snježanu Pečić. I to mi je bilo, to sam htjela baš pogledat, pošto smo, ja i ona bile u Rijeci konkurentice za nagradu grada Rijeke, gdje sam pobjedila. Tako da to sam htjela pogledat i obećajem da ću pogledat, jer stvarno me zanima. I kog bih htjela vidjet? Bilo kog sportaša našeg, recimo. Dobro pitanje. Sve dobro pitanje. Dobro pitanje, znači sad toliko iz, znači, bilo kojeg sporta. Pa može iz kuglanja, recimo, da bi neko bio zanimljiv ili iz nekog drugog sporta, sve jedno. Pa,
Evo, onda pošto idemo na promociju mog sporta, voljela bi evo da se vidi muška strana kuglanja. Može. Branko Manev. Evo, zapiši, bit će. Branko Manev. Ubrzo obećamo. Da, mi smo si jako dobri frendovi, treniramo skupa i da, evo, Branko Manev. Eto, puno ti hvala na svemu i na ovoj tu preporuci, a vi gledatelji hvala vam što ste nas gledali i dok čekate drugi podcast, svi na kuglanje. Doviđenja. Eto, to je to. Puno ti hvala.